traju jubilarne 30. Veline večeri. Do 13. listopada Zagrebačkoj će se publici u kazalištu u Frankopanskoj predstaviti 9 kazališnih poslastica iz Hrvatske i regije. 9. je Životinska farma u režiji Andraša Urbana, Đorđa Orvela, u izvedbi riječkog ansambla, znači HNK Plemeniti zajci iz Rijeke. U subotu je Kolovoz u okrugu Osejić, Tresija Leca, naša predstava Gavelina uspješnica prošle sezone. U nedjelju je jedna jako zanimljiva Heda Gabler u režiji Mateje Koležnik Slovenskog narodnog gledališća iz Maribora. U ponedjeljak i utorak su Atelje 212 sa Kazimirom i Karolinom i Kolovoz u okrugu Osejić ponovo, znači samo u beogradskoj verziji. Nakon svake predstave publika će u atriju kazališta predstavama moći razgovarati s dramaturginjom Muhoverac i glumcima kazališta, Ksenijom Pajić, Natašom Janjić, Enesom Vejzovićem i drugima. Znači, razgovori s glumcima su nakon predstave u foajeu u Gaveli, se održavaju, znači u foajeu kazališta. Nakon svake predstave publika ima mogućnost razgovarati sa umjetnicima i to se do sad pokazalo ova 2-3 razgovora jako sadržajnim i jako poticajnim, da tako kažem, za obje strane. Tijekom festivala u atriju kazališta održavat će se koncertna čitanja mladih hrvatskih dramatičara. Imamo osim toga čitanja, to jest koncertne izvedbe mladih dramatičara, mladih pisaca u 17.30, znači od 9. pa do 12. u 17.30 isto u foajeu kazališta Gavela. Prvi dan je to Lana Šarić, Ključni trenuci, drugi dan Dino Pešut sa svojim Luzerima. 9. znači Mila Pavićević, Moje skrovište ili Kako sam provela popodne čekajući Spidermana. I zadnji dan, znači 12. Rona Žulj sa svojim tekstom Janijeva svečanost. To je sve u suradnji sa ogrankom mladih HDDU-a, mladi redatelji, mladi pisci, tako da eto, pozivam publiku da dođu na te izvedbe. U 17.30 ulaz je potpuno slobodan. A nakon Gavelinih večeri nastavlja se s ostalim bogatim programom do kraja mjeseca, pa će svi zainteresirani tako između ostaloga moći pogledati Umišljenog bolesnika, Amadeusa, Tri sestre i Osmog povjerenika. Sve informacije o ulaznicama i cijenama karata mogu se pogledati na web stranicama www.gavela.hr.